Dobar dan, drage koleginice i kolege i ostali gosti. Hvala vam koji ste došli da uveličate četvrtu godišnicu IP Bijeljina. Казвам се Павлин Ковачев и съм председател на Международна полицейска асоциация регион Бургас, България. Ние сме за втори път на това мероприятие, което нашите приятели домакини от Бирена правят, което е много хубаво. Тук се виждаме с много приятели и се надявам все повече да се увеличава този брой на приятелите ни. Това е най-важното за тази асоциация, да се виждаме по-често и да си помагаме с каквото можем и най-вече да се веселиме. Благодаря. Tiše bre! Kao čas, hrabri ste vozači, normalno imamo uvijek ti akcija koji moramo to raditi ovdje, malo da to ponovimo i šta ja nam. Hoću ponovo da se zahvalim, poželim vam sreću u vožnji i ne pobjedi koja je najbolja. Stvarno nećemo nigdje nikog pokrašta da je, ne znam ko, tako će biti 100%, to je najbolji, on će dobiti ovo najbolji. A mene si obećao, šta sam bilo? Toliko, hvala vam najbolji. Tomislav Gonc, IPA Postojna, za Volanče, startni broj 17, Irena Zigmund, također gošća i Slovenije iz Postojne. Startni broj 23. Dobar dan, dragi gosti, prijatelji, čast mi i zadovoljstvo je ovdje po četvrti put da vas pozdravim u svoje lično ime i u ime VD predsjednika Smital Zorana, IPA sekcije BiH, i ovom prilikom želim svima da se zahvalim i da zvanično otvorim ove međunarodne susrete. Hvala. 59 sekundi, 950 stotih, dakle ispod minut. Da se pripremi Dalibor Jurić. Pa sada Bojana Vujičić da se pripremi. Još jednog takmičara u pitanju je Zdravko Tačić. 33 je startni broj, bit će za volanom Juga. David Prvulović vozio 58.440. Dakle, vidjet ćemo.
pobjedićemo kratku pauzu, znači vremena će može da je, može ovako. I stiže nam umeđu vremenu i vožnja, odnosno rezultat vožnje Zdravka Dačića. Minut 18.530, minut 18 sekundi, 530 sekundi vozio Zdravko Dačić, ali rekli smo već. Evo za one koji ne znaju šta je to u stvari IPA, koliko dugo postoji u Bijeljini i koliko puta se već okupljate ovim povodom. IPA je svjetska organizacija koja je onaj oformljena 1950. godine, a u Bijeljini postoji 4 godine. Evo 4 godine okupljamo se, prve godine smo radili o sportu, o malom fudbalu i onda smo promijenili, vidimo da je ovo najbolje. I tako smo krenuli brzinski slalom u Bijeljini. I ostaće do dalje dok moje kolege i kolegnice žele to. Koliko ljudi se okupilo danas ovdje i odakle su sve došli? Da vam kažem, okupilo se oko 150 ljudi trenutno. Došli su ovako iz Skoplja, iz Burgasa, Bugarske, iz Sofije, iz Vidine, došli su iz Slovenije, Hrvatske, došli su iz Crne Gore i iz Bosne i Hercegovine, komplet naša udruženja. Svake godine postoji to pravilo da se potpiše povelja o bratimljenju sa nekim od gostiju. Hoće li toga biti ovog puta i ko će to biti? Da vam kažem, posebno smo ovo odabrali naši prijatelji, odnosno kolege iz Bugarske, Burgasa, IPA, da potpišemo večeras povelju sa njima. To su meni dragi gosti koji su prešli po 1200 km da dođu na druženje gdje je došlo 26 osoba. I... A evo vidimo danas i lijep dan, pretpostavljam da ste zadovoljni ovim što se... Jesam prezadovoljan sam, evo vidite sami, super mi je, do 5 dana neće biti ova kiša, trebala je biti avijacija, od juče malo su tu odgodili, misli da će kiša i evo nisu naletli gdje bi pisalo ispod njih krila IPA Bijeljina da malo i to snimimo, ali nažalost iduće godine bit će bolje, petogodišnica naša. Želim vam puno sreće u daljem radu i uživu. Hvala najljepša onaj koji nas pratite i pomažete. Hvala gazdi iz BN-a i tako. Evo, hvala vam najljepša. Hvala. Vi ćete nam reći ime, prezime, odakle dolazite? Ja sam Mirjana Jaković-Wolf, ja sam iz Rumunije. Naša delegacija je stigla sinoć, izvanredno se snađemo ovdje. Hoćemo da čestitamo IPA iz Bosnije, iz Bijeljine i da čestitamo predsjednika Boško Kojić i društvo što je ovdje, je izvanredno i hvala vam puno što sam ovdje. E sad, ono što je jako zanimljivo jeste da ste vi došli onako poprilično tehnički pripremljeni. To se vidi? Da, to se vidi. Prijatelj moje čerke i moja čerka uvek ide do rally i onda nemamo kuda i smo došli sa njima. Jeste li prvi put u Bijeljini i kako vam se čini ovdje? Bili smo prošle godine u Stanšićić, smo bili malo i u Bijeljini, ali ovaj prvi put dođemo sa delegacijom IPA i je izvanredno. Hvala vam puno. Koliko je bitno rezultat, a koliko je važno druženje u stvari ovdje sa ovim ljudima? Za nas druženje je na prvo mesto, jer rezultati bez veze. Hvala vam puno i uživajte danas. Hvala vam puno i ja. Rećete na ime prezime funkciju zbog potpisa? Dobar dan, Simeonović Predrag, generalni sekretar IPA sekcije Bosne i Hercegovine. Evo Predraže, IPA sekcija u Bijeljini iz godine u godinu sve bolja, sve brojnija i sve aktivnija. Koliko ste vi zadovoljni onim što se dešava ove godine i kako ocjenjujete ovo druženje? Pa ovo su četvrti IPA susreti međunarodni koje organizuju naši prijatelji iz IPA Bijeljine. Ja kao osnivač ove sekcije od prije 10 godina veoma sam ponosan na Boška Kojića, na njegove članove. Prijatelji, evo vidite sami koliko je tu danas klubova, zemalja, evo napravili su jedan vrhunski događaj.
Recite mi, pored ovog sportskog dijela, tu je i ono druženje zvanično, naravno, koje će biti večeras. Brojni ljudi su došli sa svih strana. Koliko je u stvari bitno to da dođu ljudi iz različitih krajeva da posjete Bijeljinu i da se upoznaju međusobno? Pa šta da vam kažem, to je najbitnije. Znači, druženje ovo koje će biti večeras, to je nešto najbitnije. To IPA, to je naša krilatica Servo Peramikeco Srušti kroz prijateljstvo. Znači, ovaj događaj vam sve govori da smo mi u stvari jedna porodica, da je policija jedna porodica. Hvala puno za izdvojeno vreme. Hvala vama. Evo ga, samo još oni. Može. Su bile na stazi. Imamo sada i to uticati na konačni rezultat. Bolji od seniora. Drugo mjesto i priznanje ide u ruke Maji Babić iz Srebrenika. Kategorije kada su dame u pitanju. Priznanje uručuje sekretar IPA Bosne i Hercegovine. Mjesto ide Zdravku Dačiću. On je bio treći u klasi 1 kada su muškarci u pitanju. A onda će zajednički uručiti priznanje drugog plasi u klasi 1 Nenad Pušica. Jedan. 54.78 je ostvareno na vrijeme danas. Mladenu priznanje kao treće plasiranom u klasi 2. Čestit. I prvo plasirani Dragomir Pejović, IPA Crne Gore. Najstarijem takmičaru Mladen Ebrinović iz Optime Moto Kluba će uručiti priznanje. Vozio je 1.09.85. Ostvareni vremenom 50.62. Čestitke našim gostima iz Rumunije. Još jedan volan ide tamo. Idu u Sloveniju, Austriju i Njemačku. Nadajmo se da će biti. Ajde, drži.
Prišli se slobodno. Ne, ne, mi su pozadinci. Dobrodošli. Dobar, dobar, kvaliteta. Vidiš što ćeš se naučiti da slikaš. Ali, jel' tak? Čekaj, hoćeš? Ne, ne, malo, još, uđiš slobodno, vidim se ja. Ovo svi stati u kraju. Treba se ovdje između. Gdje si pobjegu? Ajde i ti! O saradnji i bratimljenju, molim predstavnike IPA regionalnog kluba Bijeljina i IPA Burgas Bugarska da zauzmu svoje mjesta. Slijedi potpisivanje povelja o saradnji i bratimljenju. Ali, Bosko, pogledaj vamo. Nakon ovog posljednjeg će i razmjena poklona. Bravo! Bravo! Četiri. Nadam se da će nas se gosti sjećati po ovim poklonima, ali prije svega po divnom druženju ovih 2-3 dana i da će se rado odazvati i doći ovdje i naredne godine na jubilarne pete IPA susrete u Bijeljini. Uručujemo zahvalnicu našim dragim gostima, ali danas i pobratimima. Za aktivno učešće ovog poklona. Sljedeća zahvalnica. Sa proleća naša, sa vama.
srce, digne čašu i zatvori oči. Ajde,